Ti si svet, Gospodin, Bog jedini koji čudesa stvaraš. Ti si jak, ti si velik, ti si svevišnji, ti si svemogući kralj. Ti si, Oče sveti, kralj neba i zemlje. Ti si trojstven i jedini Gospodin, Bog nad bogovima. Ti si dobro, svako dobro, najveće dobro, Gospodin Bog živi i istiniti. Ti si ljubav, sveta ljubav. Ti si mudrost, ti si poniznost, ti si ufanje, ti si ljepota. Ti si blagost, ti si sigurnost, ti si mi spokojstvo. Ti si radost, ti si nada naša i veselje. Ti si pravednost, ti si umjerenost, ti si sve naše, bogatstvo od zasićenosti. Ti si ljepota i blagost, ti si moje utočište. Ti si mi čuvar i branitelj, ti si zaklon moj. Ti si rashlada, ti si naša nada, ti si vjera naša. Ti si naša ljubav. Ti si sva naša nada, ti si naš vječni život. Veliki i divni Gospodine, svemogući Bože, milosrdni Spasitelju.